Gradska knjižnica u Slavonskom Brodu i ove je godine u ljetnom periodu organizirala brojne sadržaje. Većinom su usmjereni na one najmlađe, ali svi koji ovih dana dođu u ove prostore moći će vidjeti još nešto. 6.7. ovdje u predvorju Gradske knjižnice, treću godinu za redom, otvorena je izložba u suradnji sa našim filatelistima grada Slavonskog Broda na čelu sa gospodinom Željkom Divnićem, gdje su naši kolekcionari koji već evo zaista surađuju treću godinu ove godine izložili svoje satove. Riječ je o izložbi koja nosi naziv Mjerači vremena 20. stoljeća. Naravno, radi se o urama, odnosno o satovima. I najveći dio izloženih primjeraka ovdje su satovi koje mi poznajemo, koje smo svi vidjeli, ali smo ih pomalo već zaboravili, jer imamo svi satove na mobitelima. Upravo je to bio cilj, pokazati satove 20. stoljeća. Ali između ostalog, osim satova 20. stoljeća, imamo tu i neke starije satove i neke zanimljive satove. Mogu se tu vidjeti električne i elektroničke ure, budilice, džepni satovi i drugo. Tihi ambijent Gradske knjižnice izložbom je dobio i zvučnu kulisu zahvaljujući jednom zanimljivom eksponatu. To je ura s kukavicom, koja je ovdje krasi naš centralni dio hola i pomalo već su korisnici navikli na nju, s obzirom da je izložba otvorena 6. srpnja ove godine, i pitaju ako kukavica ne radi, ako nije navijena, što se događa. Jel? Dakle, navikli su se na i ovu jednu zvučnu dimenziju ove izložbe za koju nisam ni sanjao, evo, kad sam postavljao izložbu, da će biti tako posebna izložba, baš zbog tog zvuka koji kukavica daje izložbi. Eksponati su vlasništvo članova Hrvatskog filatelističkog društva Slavonski Brod, Željka Divnića, Josipa Kecarina i Dražena Helera. Izuzetno je to vrijedno našim skupljačima, jel, našim članovima koji su dali svoje primjerke. Oni su jako vezani uz to, jel, tako da morali smo paziti strogo, jel, kad se postavljala izložba, da se to sačuva. Jako je to. Nama možda to i nije nešto posebno. Mi kad vidimo, nama su možda ove starije stvari, dakle, ovi zidni satovi ili recimo ovaj uljni sat, jel, koji je mjerio vrijeme izgaranjem fitilja, odnosno razinom ulja koje se mijenjalo u posudici. Nama je to možda zanimljivo. Ove stvari smo vidjeli, pa nije nama toliko zanimljivo, ali kažem, evo, našim skupljačima itekako je. Mi smo to imali svi i odbacili iz svojih kuća, a sad ipak vidimo da ima to neku vrijednost svoju. Svi zainteresirani još imaju vremena da se s izloženim mjeračima vremena upoznaju iz prve ruke. Brođani mogu doći u vrijeme kad je knjižnica otvorena, dakle, radimo sad na tom ljetnom radnom vremenu. Izložba je otvorena početkom 7. mjeseca i cijeli 8. mjesec. Dakle, u rujnu će izložba prestati, zamijenit će se, bit će nekakva druga, tako da evo, svakako pozivam da se dođe u tom vremenu ljeta pogleda ova zanimljiva izložba.